Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 25. listopada 2024. godine. Luka 12, 54 do 59. Autor otac Lorenzo Montecalvo. 3 su vidljiva znaka koja nam Gospodin daruje kako bismo se ozbiljno zauzeli oko traženja Božjeg kraljevstva u svakodnevnom životu. Prvi znak je teška bolest. Upoznao sam mnogo ljudi koji su se, nakon što su oboljeli od neke teže bolesti, obratili na nebeske stvarnosti, iako su nastavili živjeti još mnogo godina. Ne mogu ne reći da poznajem i druge osobe koji nisu počeli tražiti Božje kraljevstvo, iako su ozdravili od teške bolesti. Jedna osobna napomena. Kad sam prije 16 godina imao operaciju srca, ljudi su mi govorili da me bolest učinila poniznim i krotkim. Drugi znak koji nam Gospodin daruje kako bismo shvatili da smo kao jesensko lišće, te stoga ne trebamo trošiti svoje vrijeme na beskorisne stvari, je starost. Istina, čovječiji život se produljio, ali starost nam pomaže da shvatimo da smo na zalasku i da se smrt može svaki trenutak pojaviti. Starost nas treba potaknuti da promijenimo život, stavljajući Boga na prvo mjesto u svemu što činimo, svjesni da ćemo vrlo skoro trebati položiti račun Bogu o zlu koje smo počinili. Nažalost, susrećem mnoge starije ljude koji još žive bez Boga. Konačno, postoji još vidljiviji znak koji nas podsjeća da se umire. Svaki dan vidimo kako ljudi umiru, a oni su djeca, adolescenti, mladi, odrasli, stari, siromašni, bogati. Smrt ne gleda na godine. Liječnici su navikli gledati smrt, ali oni misle da su besmrtni. Čak su i svećenici, slaveći sahrane, navikli na smrt i ne misle da će se jednog dana i za njih govoriti pokoj vječni. A ti, možeš li ti shvatiti znakove koji ti pokazuju i podsjećaju te da ćeš i ti jednog dana umrijeti? Amen. Aleluja.